Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice i prvaši, autohtona Hrvatska stranka prava je danas u Osijeku i izabrali smo novo vodstvo na čelu sa predsjednikom Dragutinom Slijepčevićem iz Osijeka. Autohtona Hrvatska stranka prava izlazi na izbore, izaći će u sve izborne jedinice i moram vam naglasiti da pozivam vas da pratite kanal autohtone Hrvatske stranke prava, AHSP, da se pretplatite, jer mi u medije ne možemo. Hrvatskim narodom na izborima ne mogu odlučivati hrvatski mediji. Hrvatski narod mora odlučivati na izborima, svojim izlaskom. A ne da mediji forsiraju jedne te iste stranke, stalno ih forsiraju u svojim sučeljavanjima, stalno ih pozivaju u svoje emisije i sada mi jednostavno smo u podređenom položaju. To izbori demokratski nisu. Demokratski izbori su onda kada svi imamo jednaka prava, a ne da netko ima na izborima veća prava nego ostali. Autohtona Hrvatska stranka prava vas zato poziva. Nemojte vjerovati medijima, nemojte vjerovati njihovim anketama, a mi ćemo se boriti za slobodnu Hrvatsku, za poštenu Hrvatsku, u kojoj svi imaju jednaka prava, ali bez borbe nema slobode. Možemo to ostvariti samo izlaskom na izbore. Jer onda ne mogu lažirati izbore, ne mogu krivotvoriti izbore i onda mediji neće odlučivati ko će biti danas na vlasti. Tako se pitaju ljudi u gradu Zagrebu, pa tko je izabrao Tomaševića iz Možemo? Pa nisu ga izabrali Zagrebčani, izabrali su ga mediji. Izabrali su ga strane službe, Soroševe, koji su financirale medije i mediji koji su ga forsirali. I danas imamo Zagreb kakav imamo. Imamo Hrvatsku odakvu kakvu imamo. Imamo Plenkovića, imamo Pupovca. Ali mi ih moramo jednostavno maknuti sa vlasti. Oni moraju otići sa vlasti. Ne može 30 i nešto godina na vlasti biti HDZ, SDP i njihova lažna oporba. Trebaju doći promjene. Autohtona Hrvatska stranka prava je tu, u svoj narod. Mi smo stranka oca domovine dr. Ante Starčevića. Mi smo pravaši. Mi se borimo za prava hrvatskog naroda i hrvatske države. Zato izađite na izbore, birajte autohtonu Hrvatsku stranku prava, Dražen Keleminec. Mi ćemo izaći u svih 11 izbornih jedinica. I još na kraju pozivam vas ponovno, pretplatite se na kanal autohtone Hrvatske stranke prava. Jedino tako možete doći do nas, možete čuti naše stavove i možete biti educirani. I možete saznati tko je tko na političkoj sceni. Jer mi govorimo samo istinu. Još jedan put, Hrvatsku moramo osloboditi. Hrvatsku ćemo osloboditi zajedno s Isusom Kristom. Bez borbe nema slobode i nikad nam neće zabraniti naš pozdrav Bog i Hrvati za dom spremni, Hrvatska Hrvatom, a ja se odjavljujem s našim pozdravom za domovinu spremni. Spremni! Mm-hmm.